Dakle, ja sam u ovom trenutku član uprave Đurđakovo specijalnih vozila i zadužen sam za vojni program, pa ću se malo morati na početku ispričati što je više moja prezentacija danas orijentirana na to, dakle više na vojni program nego na vagone. Iako su vagoni u ovom trenutku 90% naših aktivnosti u otprilike, ali evo, čut ćete od ostalih kolega nešto malo više o tome. Ja ću malo više o vojnom programu. Dakle, tvrtka Đuro Đaković specijalna vozila je ima u svom sklopu svog proizvodnog programa dva sektora, jedan je sektor obrane, drugi je sektor transporta. Tvrtka je, što je prikazano i ovdje, dakle, smatramo da smo stvarno centar kompetencije za sve ovo što je navedeno ovdje, dakle, oklopna borbena vozila, obrambenu i inženjerijsku opremu i teretne željezničke vagone. U sektoru obrane svoje aktivnosti dijelimo u neke tri grupe, dakle imamo vlastite proizvode, imamo održavanje i remont naših proizvoda, ali i generalno proizvoda koji su u sastavu Oružanih snaga Republike Hrvatske i Oružanih snaga drugih država, i imamo proizvodne usluge, dakle proizvodimo uslužno za druge tvrtke, na primjer evo ovdje jedna kabina oklopnog vozila. Malo da kažem sa jednog višeg pogleda na proizvodni program, generalno su nam ova dva proizvoda, rekao bi tako, core business. Dakle, Tank M84 zbog kojeg je ova tvrtka u startu i osnovana, dakle, specijalna vozila su osnovana u 80-im godinama kao proizvođač tenka M84 za potrebe bivše Jugoslavije. Svi M84 tenkovi, njih 650 otprilike do 700 je prezvedeno ovdje u ovoj tvrtki. Danas radimo održavanje, remont i djelomičnu modernizaciju tih tenkova. Borbeno oklopno vozilo Patria AMB 8x8, suradnja s Patrijom za potrebe Ministarstva obrane smo proizveli određenu količinu vozila. Danas radimo održavanje, nadogradnje, modifikacije i planiramo ponovno pokrenuti proizvodnju jedne manje količine. Kad kažem manje, govorimo o 30 vozila o kojim ovom trenutku pregovaramo, za koje planiramo da budu prvi od. Dakle, nije plan stati na 30, nego nastaviti i dalje. I primjer jednog manjeg programa kojih uvijek imamo u ovoj tvrtki, jedan razvojni program, jedan naš program, dakle, proizvod koji je u potpunosti naš, tu dizajniran, tu proizveden i ponovno smo ga reaktivirali ove godine, rekao bih čak nažalost, ali zbog uvjeta koje imamo na tržištu, pojavila se potražnja za strojima za razminiranje. Dakle, evo u ovom trenutku imamo u proizvodnju 6 komada, kao prve, mogao bih reći, pilot serije iz novog redizajna.